Nie wiem co. Czekaj, ja mam pozdrav svima. I ove godine Prirodoslovni muzej Dubrovnik se pridružuje obilježavanju manifestacije Noć muzeja. Za vas smo pripremili bogat i raznolik program na temu kostura. Razlog tome je upravo središnji događaj večeras, a to je otvorenje izložbe Kostur u živo. Riječ je o izložbi Prirodoslovnog muzeja u Beogradu, koja je prvobitno otvorena 2008. godine, nakon čega su slijedila brojna gostovanja. I evo, nakon 10 godina imamo prilike vidjeti ovdje u Dubrovniku. Ja sam ovdje poslije 28 godina u Dubrovniku. Zahvaljujem se na divnom gostoprimstvu, zahvaljujem se ravnateljici kluba i gledinicama iz Prirodoslovnog muzeja Dubrovnik, što su nas pozvali da prikažemo ovu interesantnu izložbu. Inače, ovo je jedna klasična prirodnjačka izložba koja praktično predstavlja sastavni deo nekih stalnih postavki prirodnjačkih muzeja širom sveta. Thank you.